Već od malih nogu svi od nas imaju velika očekivanja. Lijepo od njih. Samo uči, stigneš se zabavljati. Prvo nađi posao, kasnije ćeš uživat. Uživat u leasingu za novi auto koji rijetko voziš. Odlično, vrijedit će više kad se budeš zaduživao za novi. Treba uzeti kredit za veći stan. Stisneš se 30 godina, ali ti zato punica može češće doći prespavat. Prije toga treba se oženiti najljepšom djevojkom iz ulice i postati najljubomorniji muškarac u susjedstvu. Koji se nada da će uživati u životu kad otplati sve dugove i kupi sve one stvari koje mu ne trebaju kako bi fascinirao ljude do kojih mu nije stalo. Ili možeš, nećeš vjerovat, naručit svoje pivo i jednostavno uživat. Ti biraš.